ljudi nije sve izgubljeno kako su se naši borili u ona vremena borit ćemo se mi u ova život je borba budućnost pripada nama pobjednicima Dobre, prijatelji, moj današnji gost je Nikola Kajkić, nezavisni vijećnik u Vukovarsko-Srijemskoj županiji. A do srpnja 2018. bio je i politički djelatnik, nakon toga je suspendiran zbog teške povrede službene dužnosti, a to je koincidiralo sa njegovim, njegovom istragom zločina na ovčari. Gospodine Kajkić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima i hvala na pozivu evo cijeli niz vrlo zanimljivih tema smo o, o, dogovorili koji ćemo razgovarati, pa ajmo najprije s ovom možda politički najsnažnijom migrantska kretanja odnosno migrantska invazija koja je krenula negdje od proljeća i zaista ovih dana je kulminacija evo šalju mi neki prijatelji s video snimke tamo prostor plitvice slunj i tako to, to više nisu male skupine od pet to su sada skupine po stotinu i više migranata koju u, u divljim kornama kolonama prolaze taj prostor. Nedavno je bilo pucnjava jedna sa bosanske strane. Evo, što vaši kolege policajci kažu, koliko je ta situacija uopće pod kontrolom? Pa vi ste, situacija je ozbiljna od samog početka. Nije ona ovih zadnjih dana kad je komuniralo doista ovaj kad je komuniralo ovaj, to zlo, javno je postao problem, jer je, s obzirom da je javnost malo više sada dostupno, javnosti je malo više dostupno podataka. Ja bih prije svega rekao da pratim i u komunikaciji sam sa državljanima Bosne i Hercegovine, postoji jedan Facebook profil uh, uh, sa Bihačkog unsko-sanskog kantona, uh, ovaj stop migrantima Bihač, gdje oni objavljuju video, pa su objavili jedan tekst jednog policijskog dužnostnika u Bihaču, ova skupina koja je pucala na hrvatske policajce, uh, njih je 12, posjeduju dvije automatske puške, četiri pištolja i četiri bombe. E, ta skupina e, je porijeklom iz Afganistana i oni e, naplaćuju određene novčane naknade svim migrantskim skupinama i krijumčarima koji žele prebaciti ovo je jako bitno koji žele prebaciti određene migrante u Republiku Hrvatsku, znači unutar granice Evropske unije. E, onog trenutka kada bosanska policija pokuša prema njima poduzeti određene aktivnosti, o, budu napred o tome obavješteni i oni pobjegnu na hrvatsku stranu. I zadrže se nekoliko dana na hrvatskoj strani i ponovno kad se situacija smiri, oni se vrate oni se vrate nazad. O tome javno govori visoki policijski inspektor i dužnosnik u unsko kantonskoj policiji. Postoji video, postoji dokumenti. To je ta skupina koja je pucala na hrvatsku policiju. Međutim, puno je veći problem od ovog samog problema koji je sad ovaj, koji mi sada primjećujemo s obzirom da je više prostora dobio na, u medijima. Naime, najveći i najzoglasniji krijumčari u ovom dijelu Europe, pa čak i iz Kine, iz Afganistana i Pakistana su došli na naše područje. Kaznene odredbe su smiješne, znate, za nezakonito prebacivanje migranata preko državne granice je propisana kazna zatvora u nadležnosti, postupak u nadležnosti općinskog državnog odvjetništva. Znači, u tom segmentu nisu u mogućnosti čak u državnom ni zatražiti pritvor zbog težine dijela, eventualno zbog, zbog bijega. A često suci istrage to ne odopuštaju, s obzirom da im je to prvi ili drugi put evidentiran slučaj krijumčarenja, pa bude uvjetna osuda, pa jednostavno tu uvjetnu osudu ne mogu izjednačiti sa brojem dana provedenim u pritvorima. Ono u čemu država Republika Hrvatska kasni, a to je prijedlog izmene kazanog zakona i zakona o kaznenom postupku od resornog ministra Božinovića, koji je sad se već vidi vidno umoran i bolestan, on čovjek ne kontrolira MUP-om već 5-6 godina, neke druge ozbiljno Aj, neću koristiti težu riječ, ali neke druge skupine upravljaju MUP-om, neke skupine koje bi trebali završiti u zatvoru. Ja sam ovdje kod vas prije godinu, godinu i pol dana rekao da će mnogo policajaca završiti u zatvoru. Poslije toga, kad sam ja to rekao, do danas dan je uhapšeno 30 i nešto policajaca. Za ozbiljna kazena dijela. To nije sve. Znate, nažalost, krijumčari pokušavaju, a to se nedavno i otkrilo, da su krijumčari, čak i, i narkodileri crnogorskog klana, su preko hrvatskih policajaca kupali određene informacije za 10, 20, 30 tisuća eura. Nedavno su čak i osuđeni za ta kazena djela. Da se vratim na migrante, šta je nužno? Da bi se ovo spriječilo, mislim, ja razgovaram puno s kolegama, pa i vodio sa se nikad znam učenito šta je problem. Problem se ne može riječiti sa lanč paketom i sa dnevnicom. Policajci rade svoje profesionalno svoje posle, međutim, policajca je malo, granica je prevelika, predugačka, puno bolje su, nažalost, organizirane krijgćarske skupine, na čelu sa tim migrantskim uh, dilerima ili kako bih ih nazvao ti ljudi koji koriste nažalost jad i bijedu od tih ljudi pa čak i prebacuju organizirano na one skupine koje imaju neki drugi cilj a ne traži posao. Uh, nažalost, uh, mi već daleko kaskamo u tome trebalo je promijeniti kazani zakon i to kazano djelo okarakterizira kao kazano djelo za koje je propisana kazna zatvora od najmanje jednu godinu do deset godina. Onda bi to ulazilo u nadležnost županijskog državnog odvjetništva, staviti to kao uskočko djelo, puno veće su mogućnosti u primjeni ZKP mogućnosti ovlasti tipa tajno praćenje, snimanje, pa ne znam, nadziranje, izuzimanje neke i tako dalje stvari i tako dalje, jer čak i u segment nadležnosti državnog uskoka u Državnom odvjetništvu. Nažalost, to se nije dogodilo. To kazano dijelo je još ostalo u razini kaznenog dijela krađe. Jel? I nažalost svi ti migranti, odnosno dileri ili krijumčari, kada ih hrvatska policija uhiti i privede, uz dobro godite kada on dobije uvjetnu osudu, i ponovno se vraća u posao i opet to radi i to tako ponavlja niz e, puta jel, slučajeva i gdje smo na početku. Hrvatska policija, nažalost, u ovom trenutku nema instrumente, da može tako velik broj migranata spriječiti ulasku u Republiku Hrvatsku. Ali ja bi odmah i kolege iz Mosta ovaj, osporio tipa da Hrvatska Hrvatsku granicu treba štititi Hrvatska vojska. To je promašeno. Znate, to, to je ti ljudi koji to gore ne poznaju propise. E, sukladno, nizu zakonskih odredbi, e, prije svega zakona o policiji, zakona o policijskih ovlasti, zakona o nadzoru za zaštitu državne granice, e, decidirano je propisano da granicu štite hrvatski policajci. Da bi vi sada dali hrvatskoj vojci nekakve oblasti, morali bi promijeniti brdo zakona, to bi trebalo godinu, godinu i pol dana. Znači, mi imamo policiju koja je stručno i osposobljena, ali ih je malo i nisu baš najbolje organizirani. Zašto nisu? Gledajte, prvo imate ravnatelja policije koji... Ja sam mu poslao poruku neki dan, ako dođe do promjene vlasti u Republici Hrvatskoj, volio bi da on ostane raditi u MUP-u i da odgovara za sve svoje inkriminacije koje počinju propuste. Tu ću stat da ne bi izložio više vašu emisiju. Znam o čemu govorim. Ne samo nego ljudi oko njega. I ljudi oko njega. O ozbiljnim stvarima se radi. Znači da bi se mogli ozbiljno boriti protiv migranske krize, moramo zakonske okvire u policiju Hrvatsku uskladiti. A to su veće zakonske kazne. Hitni sudski proces ili postupak prema onima koji krijumčare. To su dvije stavke koje moramo i povećati ovlasti hrvatskim policajcima. E, još molim vas ovo. Druge stvari, politička odluka. Ministar unutarnjih poslova je već prije nekoliko godina trebao otići do ministra kolege u Grčku, Makedoniju, Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. I od njih zatražiti da dosjedno, profesionalno i odgovorno čuvaju svoju granicu i granicu Evropske unije. Ukoliko oni to odbiju i ne žele, ukoliko se ponovi ovo što se danas događa, Hrvatska ima određene mogućnosti kroz svoje zakonske okvire da prema građanima tih zemalja uvede određene mjere na ulazu tih njihovih državljana u Republiku Hrvatsku. Ili da se na drugačiji način, kako sam rekao, izmjenom zakonskih odredbi odlučnije bori protiv migranata, odnosno da im ne dozvoli da uđe, da uđu u Hrvatsku, govorimo o migrantima, i da oni ostanu u tim zemljama u iz u kojih dolaze. Znate, evo, nedavno sam pročitao da je jedan migrant u Šidu u Srbiji na ulici izbo gospođu od 40 godina samo zato što je ona njega ružno pogledala. I Srbija nema problem, nažalost, s tim. Oni tvrdi misle da nemaju problem. Kod njih se po njihovim ulicama bez problema, bez ikakve opaske, opasnosti da će ih neko privesti, šetaju migranti zajedno sa krijumčarima Oni to javno organiziraju, javno prebacuju. Jednostavno, hrvatska policija na takav način, kad imate susrednu zemlju koja ne želi surađivati, vi ste prisiljeni da trpite posljedice koje se danas događaju. A one će biti još gore ako se ovo ne promijeni. Da, ali kod naših vladajućih baš se ne vidi neka ambicija da se ide u zaoštravanje odnosa sa našim susjedima. Ma ne, ali... ja, ako dopustite, ja sam pročitao izjavu gospodina Plenkovića, rekao je da neće, ne pada mu na pamet staviti ogradu sa Bosnom i Hercegovinom, tamo žive Hrvati. Ja bih citirao jednog političara koji je nedavno ne rekao, pa nijedan Hrvat čamcom iz Bosne ne, ne ulazi u Hrvatsku, ali ću ovo reći, gledajte. Ta ograda nije usmjerena prema Hrvatima, ona je usmjerena prema lošoj politici Bosne i Hercegovine, lošoj politici Republike Srbije i tako im se šalje poruka. A dobro, jel bi, mislim ako dođe, vojska nije usposobljena hvatati ljude, vojska je usposobljena upotrebiti oružje kada ima na drugoj strani neku metu, ne, dakle, ne znam kako bi vojnici... Uh, uhičivali, savladavali, možda postoje neke posebne postrobe koje su to izvježbane, ali to treba znati za, za ustečenje. Ma čeljka. gledajte. A dakle, vojska može pucati, ne? A, a s druge strane, bili podizanje ograde na nekim barem dijelovima olakšalo posao Hrvatskoj. Pa naravno, da oni bi onda tražili promjenu rute, vjerojatno bi onda rutu preselili kao što su s Mađarske prebacili rutu na Hrvatsku, prebacili bi vjerojatno u, u rutu na Italiju, Francusku ili, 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 ili Španjolsku, Portugal, ne znam. E, jednostavno kada im stavite barijeru, krijumčari su ti koji vode rute, koji određuju rute, znate. krijumčari ne ovi što dolaze. krimčari jako velik novac zarađuju na, na, to, na tom ilegalnom, nezakonitom ili po, poslu koji je nažalost ja bi ne bi rekao nezakonit nego prljav, prljav i to koriste najgore kriminalne skupine u svijetu. E. Ovi dana je bila u fokusu javnosti afera vezana uz neprijavljenu dobit ministra vanjskih poslova Gorana Grlića Radmana, vi ste tu aferu nekako zavrtili. Jel? Dakle dva milijuna eura dobiti što nije sporno jer čovjek je zaradio ali eto, je, eto, zaboravio to prijaviti na ovu imovinsku karticu. Pa gledajte, ja sam, znači, to je bilo, sad ću vam točno datum, neću, ovaj, ali prije nekakvih 20, 25 dana, možda koji dan više, sam već duže vrijeme istražujem agroproteinku dede onda sam dobio informaciju za koju cijenu država plaća agroproteinke i zbrinjavanje eutanazirnih svinja, pa smo tada došli do informacije da u toj kategoriji država plaća 6 eura e, agroproteinki, od tih 6 eura 2 eura idu proizvođačima, 4 eura ide agroproteinki za zbrinjavanje. E, u jedan kamion onog limenog sanduka, ima dva, ima odvojen, e, u jedan sanduk ide jedna vrsta svinja, u drugi sanduk ide druga vrsta svinja, odnosno eutanaziranih bolesnih i eutanaziranih nebolesnih. I ovaj, i onda sam tragom tome jel, i uz poticaj i uz pomoć ljudi koji se balje proizvodnjom svinja došao do niza informacija, ja sam to pustio u medijski prostor i prijavio Povjerenstvo za sukob interesa znači po dvije točke. Jedna po meni puno opasnija ali puno ozbiljnija točka je, je to ovaj, točka u kojoj, u kojoj je nesporna, a to je i predsjednica Povjerenstva rekla da je Grlić Radman kao, on, pazite da prvo kažem, on je prebacio upravljačka prava, to govorim sa kolegama iz političarima s kojima sam komunicirao, pa ne kuže razliku između upravljačkih i vlasničkih prava. On je upravljačka prava prebacio kad je postao ministar, ali vlasnička prava su ostala njegova i temeljem vlasničkih prava prima dividendu. On ima 16, nešto posto, 16,25 posto i temeljem tih vlasničkih prava, on je vlasnik dionica u tom poduzeću, on je primio za prošlu godinu mislim dvadva milijuna eura koje nije prijavio u svoju imovinsku karticu, to vam nije smišljeno, to vam nije nesmišljeno nego je to smišljeno. Sad ću vam objasniti zašto. Čudim je da to novinari nisu malo više istražili. Gledajte, da je on prijavio novac u imovinskoj kartici od dva milijuna eura. To bi bolo sve u oči pa i povjerenstvo. Onda bi povjerenstvo temeljem toga, pazite, molim vas pozorno, temeljem toga bi krenulo u istraživanje ugovora temeljem kojeg je on zaradio 2,2 milijuna eura, pa bi vidjeli da je to poduzeće Agroproteinka, od kako je on ministar od 2019. do 2023. u poslovanju sa državom zaradilo 32 milijuna eura. A članak 21, stavak 1, 2, 3, 4 zakona o sprečavanju sukoba interesa kaže da visoki dužnosnik kao što je Uh, gospodin Grlić Radman, uh, mora onog trenutka kada postane ministar, a već ima u svom vlasništvu ili suvlasništu tvrtku u kojoj je udio već od 5%, oni članovi njegovi obitelji, a posluje sa državom, mora istog trenutka taj ugovor ili taj poslovni odnos prijaviti povjerenstvu i zastati sa svim poslovnim odnosima iz tog ugovora. Dok povjerenstvo ne da svoje mišljenje. Povjerenstvo kaže, zakon kaže, da povjerenstvo mora analizirati taj ugovor i mora dati svoje mišljenje. Povjerenstvo može dati mišljenje da je ugovor u redu i da tvrtka u kojem je Grlić Radman suvlasnik agroproteinka može nastaviti obavljati poslove sa državom. Ali isto tako može donijeti i zaključak kojim će reći da ugovor ne može egzistirati, odnosno da agroproteinka ne može više raditi sa državom, a sve dokumente vezane, tako piše u zakonu, je dužna proslijediti dorh Šta se danas može dogoditi? Danas povjerenstvo može konstatirati da je taj posao nije, a što je nesporno, nije bio prijavljen povjerenstvu 2019. taj ugovor, i može obvezati agroproteinku da sam novac u poslovnom odnosu sa državom od 2019. vrati u državni proračun, a to je 32 milijuna eura. Tako zakon kaže. I to bi bilo najpravednije da se dogodi. On nije nenamjerno, on je namjerno izbjegao unijeti novac. Ako, ako ovdje tko laže, to laže Grlić Radman. Dobro, sad se može taj postupak dogoditi sad. Kad ne, ne, toglede. naravno, pa ja ću ići, ja čekam svaki dan da izađe dnevni red, ja ću prvi otići na, na ja, ću, ja još materijala, nisam ja sve preložio. Ja ću otići na sednicu povjerenstva i ja ću aktivno sudjelovati u tome kao netko koji je taj događaj prijavio. Šta se događa kad to izlaze u medijski prostor? Kad se, to, kad se u medijskom prostoru, uh, Plenković Andrej kaže, evo ja sam to jutros pročitao, i ja sam pitao ovoga Milića Marka, ko je to pustio, a on kaže, to je pustio tamo i onda on kaže, to je pustila sitneš politička sa isteka Slavone. Tako je rekao, kao ja. Znači, gledajte, iza mene u ovom problemu stoji tisuće poljoprivrednih proizvođača ne samo u ovom nego i u problemu uvoza jeftinih žitarica znači u zadnjih deset godina u hrvatskoj žitarice nikada jeftinije nisu bile niti pšenica niti kukuruz niti ječam znate šta je razlog toga zato što država vlada republike hrvatske jedina zemlja u okruženju nije ograničila govorim o ozbiljnim zemljama ne govorim o srbiji i o bosni govorim o poljskoj češkoj slovačkoj mađarskoj i rumunjskoj koje su ograničile ili zabranile uvoz žitarica iz ukrajine u svoje zemlje da ne naruši cijenu proizvod, proizvoda svojim proizvođačima jer zemlja koja nema poljoprivrednu proizvodnju koja ovisi o uvozu vidjeli smo u vrijeme korone koja uvo, ovisi o uvozu hrane može staviti ključ u bravu a to andrej plenković ne razumije jer on u životu nije posadio ni jedan paradajz ili pomidor i on to ne razumije znate bez hrane ako ne proizvodite hranu nema obstanka na tržištu. I gledajte, i on onda kaže da sam ja kao politička sitneš, ne znam zašto, čemu vrijeđenja pustio da tu nema problema da je to sve u redu. Ja to isti dan ponovno pošaljem uh, povjerenstvo za sukob interesa, uh, šaljem svim medijima priopćenje, mediji napadaju ovaj, Plenkovića, napadaju povjerenstvo, sljedeći dan konferencija stavio je pored sebe Uh, ne nije stavio galić radman nego je stavio druge ministre i kaže on je za to odgovoran on je bio dužan prijaviti dividendu on to nije učinio on će platiti kaznu ja vam to garantiram nije problem što on nije samo prijavio dividendu problem je cijeli njegov poslovni odnos tog poduzeća u kojem je suvlasnik on i njegov brat i njegova sestra oni zajedno imaju 60 i nešto posto ta firma nije smjela za vrijeme dok je on ministar nije smjela obavljati obavljati e, taj posao bez da ga se ne prijavi Povjerenstvo za sukob interesa. To je problem. Nakon toga e, smo primijetili da, da je, onda i, i pojavljaju se neke druge političke opcije koje su e, počeli skupljati potpise u Saboru i sutra je saborska rasprava, započinje saborska rasprava o povjerenju Grliću Radmanu kao ministru, da li on može opstati, odnosno ostati ministar u, u, u ovom sazivu ili, ga se, ili će mu se izglasati nepovjerenje. Svaki onaj saborski zastupnik koji bude glasao za protiv da se takav ministar uh, opozove, treba se pogledati u ogledalo u oči i reći da li takav čovjek zaslužuje se baviti politikom. Znate, gdje je tu odgovornost prema našim građanima? Ja nemam ništa protiv što on zaradio dva milijuna i dvjesto tisuća eura za godinu dana ali ti to moraš prijaviti. Kaže on je platio porezne namete u redu on je platio i namete ali je sakrio da je u poslovnom odnosu sa državom. On je to sakrio pa dobro je tu posao ako je tu znači 16% dividende je ukupne 2,2 milijuna eura. Pa, pa gledajte, ja sam gledao njihov... Dobro firma radi. Onda. Kako ne, znači oni su, pa evo, samo, samo rekao sam, 2019. 20. 21. 22. 32 milijuna eura prihoda u poslovnom odnosu sa vladom Republike Hrvatske. To je ukupno ili njegov dio? Ne, to je ukupno. Uh -huh. To je ukupno. Znači, taj novac bi, ukoliko povjerenstvo kaže da se taj ugovor ne može, nije mogao ovaj da nije mogu proizvoditi pravne učinke, morat će vratiti novac u državni proračun. Morat će. Ali gledajte s obzirom kako, kako, kakva smo mi država i kako se u ovoj državi upravljaju i kako se odnosi prema državnoj imovinu, sumnjam da će se to dogoditi. Ja osobno, ja osobno sumnjam, ali gledajte ovaj, ako mi dopustite uh, ja bi poslao jednu poruku ovdje u vašoj emisiji, cijenim vas izuzetno i mislim vam izuzetno gledana. Andrej Plenković je mene nazvao Sitneš politička sa istoka Slavonije. Ja bih rekao da je on anemični dezerter iz, kako piše, dezerter i kriminalna krupneš iz HDZ-a. Znači ja iza toga stojim. Ako sam ja politička sitneš, onda je on ovo. Dobro, sad će vjerojatno doći neki demanti iz hdz -a. Neće doći demanti, to točno. Eee... Uh... Spomenuli ste uh, problem zbrinjavanja dakle, ubijenih uh, svinja. Ne? Uh, oko 30 tisuća svinja je likvidirana, s obzirom na ovu na ovu bolest. Ja se sviđam za ono, nekim davnim danima kad su neke, rijetko kad su izbijale nekakve epidemije, zaraze, ali nikad, ne pamtim, nikada se događalo da se u tako velikom broju uh, čini takva jedna ovaj, akcija on, likvidacije stoke i tako Je li to bilo nužno da se toliko sminja? E, to je bilo ne... Ovo sad što ćemo mi govorimo je bilo nepotrebno. E, istog trenutka kada se... Znate, prvo ću reći ovo. Ja, sam, ja imam jako velik e, Ovaj predmet svinske gripe od samog početka, a to je u Lipovcu se prvi puta u Hrvatskoj službeno pojavila svinska gripa 22. lipnja ove godine. Međutim, po mojim saznanjima u šumama u granic, uz granicom sa Srbiju pojavila se sredinom svibnja kad su prve svinje bile u čoporu, bile uginule, znači drugačije kad jedna svinja ugine i vidite, ona može biti i ostrenjena i bolesna, međutim kada pogine u čoporu blizu vode četiri pet ili svinja, odnosno kad leži mrtvo, jel, a, to je sumnja da te svinje su tražile vodu zbog temperature i da su sve zajedno obolile i sve zajedno uginule. U čemu je problem? Gledajte, još krajem prosinca i početkom siječnja ove godine, krajem prosinca prošle godine, sinska gripa je uzela mah u pograničnim područjima u Republici Srbiji. Republika, Republika Srbija je sukladno onim protokolom o suradnji obavijestila Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske da se kod njih pojavila sinska gripa i da je epidemija uzela veliki zamah. Znate što je Republika Hrvatska poduzela nakon toga? Ništa. Ne samo ministarstvo poljoprijede i veterinarske službe, nego i stožer županije vukarsko srijemske ništa nije poduzelo. Isto je HDZ na vlasti. HDZ, SDSS i suverenisti su na vlasti u županiji vukarsko srijemskoj Niko ništa nije poduzeo. I kad sam ja pisao u lipnju županije, oni kažu nemoj se ti ništa brinuti, mi imamo stožer gledajte, ja sam si dao malo više ovaj, za obvezu s obzirom da osjećam odgovornost prema mom narodu koji mi je dao povjerenje na lokalnim izborima, pa sam utvrdio ovo za divlje svinje i utvrdio sam da nikakve mjere nisu poduzete. Znači ja ovo odgovorno tvrdim, zato postojim posebnim dokumente. Ja sam pisao i ministrici, on odgovor je ona meni sada su smiješni, u stvari slao ih je gospodin Pavić, su smiješni. Prvo tvrde da, da nisu našli ni jednu ugilu svinju, divlju, onda tvrde su naši dvije, pa onda tvrde da su naši četiri a ja sam jedan dan otišao u šumu i našao sam 15 komada samo jedan dan na par sata su mi ljudi usmjerili znači čemu laž zašto sad ću vam ta... reći pa zato što se štite ovaj, lovišta koja su u koncesiji određenih koncesionara koji su bliski hadezeu to je prvi razlog drugi razlog a, gledajte država je donijela jednu mjeru gdje kaže 75 pet eura će dati lovcu u lovačkom društvu koji kad pronađe divlju svinju ako iskopa rupu metar i pol, pozove veterinara i zakopa tu dilju svinju koja je uginula od sinjske gripe, 75 eura će dati lovačkom društvu. I onda vi i ja smo lovci. ja nađem dilju svinju. Pa zar bi ja i vi išli kopati 10 rupa uh, po metar i pol, čekali veterinara pola dana da dođe, da bi moje društvo dobilo 75 eura. A drugi 360 lovaca sidi kod kuće i uživa od tih 75 eura koje će društvo dobiti. Pa naravno da ne bi. Ni vi, ni ja. E tako to lovci neće da rade, zato te dilje svinje leže po šumi i zato ih e, po njima gaze druge dilje svinje, kao što su lisice, kao što su dilje mačke, kao što su, ne znam, drugi grabivice, ptice i prenose to. I prenose po selima i gledajte, jedan jelen u roku četiri sata iz Pačovske šume dođu u Barensku šumu, kad se bude kad se bude pario ili kad mu bude vrijeme da, da migrira taj jelen je ne znam možda stao u tu divlju svinju, on ne može obolit, ali će i prenijeti tu Baranju. I nažalost i stručnjaci kažu da će ovo ne zato preko svinja domaćih, nego putem ovim kako sam rekao divljim putem ili šumskim putem, preko divljih svinja odnosno drugih životinja koji žive u šumi, vrlo brzo taj virus nažalost prenijeti u druge dijelove Hrvatske i bojim se da ćemo imati na godinu ovo vrijeme jedan ja ozbiljan, ozbiljan problem. Mislim da, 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 se nismo dobro pripremili. Nisam za ostril, nisam za najradikalnije mjere. Ali, nažalost, u svijetu postoji, ja sam čitao puno o tome kad se to pojavilo, postoji samo jedan način da se to suzbije. Ne postoji lijek, ne postoji cjepivo. Kad se pojavi, prvo treba trebali smo poduzeti preventivne mjere koje nisu poduzeli. Zato je trebala snositi odgovornost i ministar i državni tajnici, ravnatelj veterinarske službe, svi, svi, svi lokalni stožer, svi su trebali snositi odgovornost pa i sam župan i druge vlasti na lokalnoj razini. Nakon toga, već kad se pojavilo, nisu poduzeli, mora moraju snositi odgovornost, onda se dio gdje se to pojavilo ograđuje i sve se mora eutanazirati. Sve. Stroge barijere, tri preklopne one prelaske čišni špricanje kotača čizama obuče kod ljudi zaštitnog odijela i to mora trajati jedno izvjesno vrijeme da bi se to suzbilo mi to ništa nismo napravili to su mjere koje su koristile ozbiljne zemlje na zapadu da bi se borile protiv toga ja ne prihvaćam tezu pa znaš poljska se bori dugi niz godina s, tobom, s tom bolešću ma pusti poljsku poljska je ogromna zemlja mi smo puno manja zemlja i sa puno više problema ali neodgovornijih ljudi koji upravljaju ovom državom. Mi smo to mogli spreći. To se uopće nije trebalo pojaviti u Hrvatskoj. Da je bilo više razumijevanja i da smo imali ministricu poljoprivrednicu ili ministra koji dolazi iz sektora poljoprivrede, a ne ministricu koja nema veze u poljoprivredi. Da. E, zataškavanje, zataškavanje jednog jednog nedjela, možda i zločina izmržnja ili šta kako već to nazva, dakle, Dvojica maloljetnika su crtali zastavu u Mirkovcima sa srpskim bojama. U stvari ispisivali su datum kada je u Mirkovcima stradala jedna veća skupina hrvatskih vojnika. I to su, dakle, taj, taj, taj datum su ispisivali u bojama srpske zastave. Zateko ih je jedan policaj srpske nacionalnosti i umjesto da ih ovaj, sukladno dijelu procesuira, on ih je pustio. Vi ste to nešto ovaj, Da, ja sam to otkrio. Da. E, a malo da, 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 pojasnim, gledajte, zato nažalost još niko nije odgovarao i vjerojatno neće. To opet ide na terest ministru Božinoviću i ravnatelju policije Milini, koji zbog koalicijskog odnosa štite te. Taj policajac srpske nacionalnosti dolazi iz Mirkovaca i on je tu večer, to je bilo 20. na 21 srpnja 2023. godine inače 21. srpnja devedeset godine se dogodio masakr u kojem je stradalo veliki broj hrvatskih branitelja i veliki broj hrvatskih branitelja mi to obilježavamo kao tragediju a srbi to slave kao podvik e, taj dan devedeset godine je jedan dio jedna bojna tri gardijske brigade dobila zapovjed da oslobodi cestu vinkovci tovarnik koja je bila Znate kako to Srbi rade balvanima i zapregama. Kad im neš, nečim nije zadano, oni to blokiraju. jel I oni su dobili zapoj da to oslobode. Ovi su ih dočekali u zasjedi i nažalost dogodilo se to što se dogodilo. Uh, taj mladi čovjek, ti mladi ljudi 16-17 godina koji su crtali dvojica uh, većin, veličine, ne znam, 4 metra sa metari 20 jel? veličine. Uh, 21. sedmi 1991. 2023. u bojama srpske zastave, su uhvaćeni od, od policaj, hrvatskog policajske srpske nacionalnosti da to čine, a on im je rekao da idu kući, da to nikome ne govori i on to dijelo nije evidentirao u izvješću. Sljedeći dan građani to vide, prijavljuju policiji, policija radi očevit, kroz tri dana saznaje tko su počinitelji, privodi ih na obavjesni razgovor i oni kažu pa jesmo, mi smo to napravili, ali znaš, mi smo... Mi smo to neki dan, kad su, nas je srđan uhvatio, kaže. Koji sržan Pa policac nas je uhvatio, rekao da idemo kući da nikome ne govorim. Policac, jedan od policaca piše bilješko o tome i upoznava svog rukovoditelja. Znate šta rukovoditelj radi? Bilješko baca u ladicu. Jer je sa više nivoa već došla obavijest, alo, spusti se dole. I sad kad ja vam ovo govorim i kad sam ja putem podneska obavijestio ministra ome, a opet Kajkić, opet nam Kajkić stvara problem, a ne stvara vama Kajkić problem, vi se s vami stvarate problem. Pa zamislite da je hrvatski policajac, odnosno da hrvatski policajac hrvatske nacionalnosti ili neke druge nacionalnosti, da nije srpske, tako nešto napravio. Znate šta bi se dogodilo? Istog treba bi bio suspendiran. U oduzeli bi mu oružje službenu značku i protiv njega pokrenuli kazneni postupak. Protiv ovoga ništa nisu napravili. U takvoj zemlji mladi ljudi koji iseljavaju ne žele da žive zato im se događa iseljavanje pa nije jedini razlog u ovom društvu male plaće dobro prošlo je tada koliko evo tri mjeseca evo, ma ništa nisu događa. mi ni odgovorili nisu mi ni odgovorili šta su poduzeli šta će poduzeti. nešto je slobodna dalmacija No, pisali kreml, su da, ali... slobodna dalmacija je stala nekoliko pitanja ali po mojim saznanjima su zvali iz mupa ma pusti kajkića pa dobro pa on je pita novinar ga pita pa dobro jel se to doista dogodilo pa je pa šta ste vi poduzeli? Pa kao poduzet ćemo. Pa da od toga, ste vi znali za to pa jesmo. Pa prošlo je dva mjeseca. Prošlo je dva mjeseca, vi niste ništa poduzeli. Pa da ćemo sad poduzeti? A što se dogodilo s onim policajcem, prije možda par mjeseci ste nam tu pričali, koji je dobio poziv za vojnu vježbu u Srbiju, pa se odazvao, znači hrvatski policajac otišao na vojnu vježbu u Srbiju, tamo nešto na granici s Kosovom, na povratku izbila afera da kako je moguće da on evo na takav jedan jer kojoj ko je zapravo, zapravo kojoj državi odnosno kojoj zastavi onda on kao službenik lojalan ne. Uh, što se dogodilo s tim policajcem? Uh, disciplinski sud uh, ga je kaznio dva puta po deset posto i vraćen je na posao deset posto čega što plaće recimo policajac vam inače kada pogriješi ne, recimo kada policajac uh, ne preda na vrijeme izvješće u službi koji treba predati. Rok mu je tri dan, on ga preda četvrti dan iz nekakvih razloga koji ne može opravdati, dobije novčanu kaznu dva, tri puta po posto. Koliko je to, to je šta, plaća 700 eura, 800 uh, Pa evo recimo nekih 700, 700 eura, znači to je 70 eura. Ali ko ću vam uh, reći samo da je to banalna stvar što nije predo izvješće treći dan nego četvrti dan. Ili zato što je primjerice uh, primjerice za vrijeme službe, ne znam, uh, koristio minutu manje, odnosno više pauze dobije tri puta po 10%. Parafraziram. Razumijete? A ovdje imate čovjeka koji je sada zbog pozivu mobilizacije druge zemlje. Prvo, on je sporno da li on može biti uopće policajac ako posjeduje srpsko i hrvatsko državljanstvo. Ne ovdje ulaziti u taj sveg, postoje, postoje, postoje obavještana služba, postoji zakon o sigurnostnim provjerama, pa možemo i o tom pitanju. Uh, međutim, gledajte, uz to sve, oni njega vraćaju na posao, ali to nije sve. Kruži priča, u policijskim krugovima, da će biti unapređen, da više neće biti temeljni policajac u postaju u tovarniku, nego da će biti unapređen u mobilnu jedinicu policije gdje je koeficijent veći i gdje radi u civilu i tako dalje. I da čeka svaki dan da počne raditi tamo. Znači, lijepo su ga kaznili. <laughs> lijepo su ga kaznili. Ne možete vjerovati, gledajte, dok drugi policajci e, zbog gluposti idu na disciplinski sud, evo, napravit ću usporedbu. Ja. Ja sam dobio otkaz zato što su oni tvrdili da neka gospođa koju je, koja je bolesna nije bila na informativnom razgovoru u policiji. Evo, prvi put ekskluzivno. Ovo ne zna nitko. Bit će konferencija kroz desetak, petnaest dana. Ovo ovaj je presuda Upravnog suda u Osijeku koja je postala pravomoćna krajem lipnja. Gdje je nesporno u presudi Upravni sud poništio sva te teze uh, Miline Nikole uh, uh, i ranatelja policije i Božinovića i rekao da, gospođa je bila na razgovoru i na 14 stranica obrazloženja presude Upravni sud je decidirano obrazložio i vratio na posao kolegicu koja je sa mnom radila i rekao da je mu plagao i da je zloupotrijebio svoje ovlasti u postupku protiv Nikole Kajić i Jasne Buhać s ciljem nekog drugog razloga, a ne toga da u bilješku je unešeno ili nije unešeno da je ona bila. Šta onda će vas vratiti na posao? Te pa te... ovo je jasnina od kolegice jasne. Ona je vraćena na posao. Ja čekam svaki dan i moju odluku, ja vjerujem drugačija odluka ne može biti. A onda ćete čuti ono što javnost čeka dugo. A šta, vi ste trebali pozvati neku gospođu na informativni ne, razgovor? Ne, ona je bila pozvana na razgovor. Mislim, ona je žena nebitna. Ona je žena nebitna. A, mi smo, ja sam napravio jednu selekciju na ovčari u to vrijeme, jedan godine, koje osobe su bile, živjele tamo, znate. I onda sam napravio kategorije A, B, C, D, kategorije, to je moj princip rada. Znači, ovo kategorije A, to su oni koji su bili u četnicima, koji su ubijali, B koji su tukli, C koji su pomagali, a D koji su samo živjeli. I onda sam odvojeno s njima razgovarao i prikupio obavesti, razumijete? Jedna od njih koja je živjela tamo je bila ta gospođa i njena sestra ja sam kod nje u obiteljski dom dolazio dva tri puta samo su bili policajci u njezinom domu a ona je poslije lagala da mene nikad u životu nije vidjela ali postoji razlog jel je li ona sa jednim četnikom iz negoslavaca bila u seksualnoj vezi a taj četnik iz negoslavaca je pao na poligrafu za silovanje po njezinoj izjavi po njezinoj jel je li ona rekla spomenula tog četnika a taj četnik kad se vraćao s nama u automobilu iz s poligrafa iz broda u Vukovar je rekao kako sam prošao? Ja kažem nisi prošao. Kažu meni da se možemo dogovoriti, ne treba bi ta sramota. Ne treba mu sramota silovanja. Ja kažem njemu, a kako bi se dogovorili? Pa ja ću vam reći ko su ti koji su ubijali ljude na očari, a još žive u Negoslavicima i u Vukovaru i reći vam gdje su grobnice. A vi to nemojte spominjati. Ja kažem, ja nisam taj kome ti to moraš govoriti. Taj kome ćeš ti to reći je državni odvjetnik ili sudac istrage. A on je meni na to rekao, ja nisam druker i ne pada mi na pamet da bilo koga na sudu ja utapam ili svjedočim, to nije radio ni moj tata ni moj deda, tako mi je rekao. Ako me uhapsite, ja ću se To može posvjedočiti, u stvari to je posvjedočio kolega koji je bio sa mnom u automobilu. Pa što imam ja da lažem? Pa i danas dan žena u Šarengradu živi promijenila ime i prezime. Ja sam bio s njom razgovarao. Živi žena koja je silovana u Negoslavcima. Na čiji ime je ovaj zlikovac pao na poligraf? Znate što je poduzela? poduzela što su poduzela institucije? Ništa. Poligrafski nalaz stoji kod njih u spisu. Moje bilješke stoji kod njih u spisu. Ma gledajte, kada su u 10. mjestu 2020. godine hapsili ove za ovčaru, uhapsili su ih ukupno deset. Tri su pravomoćno osuđena, sedam su isti dan pustili. Ja imam dokaz da su ti koji su pušteni, ubijali ljudi ispred ovčara, da su istreljali. Imam dokaz. ali sud nije zanimao te dokaze? Mm, ne, zato što kad je moj odvjetnik Branko Šević išao kod e, Bere Jelinića, ovoga, tad je bio Jelnić državni odvjetnik i Mladen Bajić i rekao je, Kajkić vam je voljan ustupiti video materijal i audio materijal gdje se terete za zločine, ali traže napismeno da ga nećete kazneno goni zato što je on njih snimio u Srbiji, jel? E, A oni su rekli, ne možemo garantirati da protiv Kajkića zbog toga neće biti pokrenut kazneni postupak. Ako nam Soa dođe i kaže mi želimo kazneni progon, mi protiv Kajkića moramo ići kazneni progon, a onda njima ovdje rekao pa dobro tko je ovdje kazneni progon, vi ili Soa? Politika. Oni kažu politika. Znate? Da. I gledajte, zamislite sad ovo, vi u dvije tisuće hapsite čovjeka koji ne čovjeka zlikovca koji je strelio ljude ispred hangara i puštate ga. A onoga sudite koji je s njim isto streljio, sudite ga samo za batinjanje. A jedan od njih je prokazao toga što je pušten da je s njim streljao ispred hangara. Meni je prokazao. Putem prokazali su drugi iz Srbije. Pa su me usmjerili na te ljude. Pa nisam ja njih izmislio. Pa mene nije njima neko poslo. Ti ljudi koji su osuđeni, nikad niko u životu nije zvao na obisni razgovor. Znate to? A streljali su i, i tukli ljude na hangaru u Ovčari 1991. godine i živjeli normalno u Vukovari u Negoslavcima. I onda govorimo da imamo ovoještenu službu. I onda govorimo da imamo tužiteljstvo ili dorh. Ma nemamo. Oprostite, meni nije normalno da županijski državni odvjetnik u Osijeku bude čovjek koji je 1992. godine bio u srpskim postrobama i napadao Vukovar. I Slavon Meni to nije normalno. Ako je nekome to normalno, ja se ispričavam. Meni to nije normalno. Meni nije normalno da Zlikovac koji je klao silovo i streljao živi još uvijek u Hrvatskoj. Pod krinkom SDSS-a, pod krinkom SDSS-a, oni koji su čuni zločinu su pobjegli. Ma laž. To je laž. Čujte, meni je to normalno. Mene je Dorko optužio, ovaj, sud osudio, dakle, za, ne znam, poticaj nasilja, govor mržnje, zbog... Ali... Ma jo, moram vam ispričati. Znam, pratio sam, moram hmm. vam ispričati. Mislim, sad sam, o, o, Pričam možda malo previše. Neke stvari čuvam kad dođe trenutak, ali ovo moram ispričati. znate, držite se sad dobro. Znači, 2017. godine pozivam osobu iz Negoslavaca na razgovor. To je jedan alkoholičar i jedan lik koji je bio bio u, na ovčari na, na, na stratištu, ali nije nikoga ubio. Ja, sam, ja imam s njim izuzetno dobar odnos i danas dan kada dođem u Negoslavce, kad ga vidim, razgovaramo. I ja sam s njim razgovarao prije, znači zajednički poznavatelj moj i njegovi Srbije njega nazvao i rekao mu da razgovara sa mnom. I on je došao, ja znam da on nema novac, on ne radi nigdje, on spava po tuđim kućama, neuredan je, alkoholičar je, muči ga to što je vidio. I on dolazi kod mene na razgovor, ja njega pitam kako si došao, on šuti. Započeo mi, ne mogu sad o detaljima, vidim ja da on meni dosta službeno odgovara. Ja kažem njemu, prekinut ćemo, hoćemo izaći van. kaže meni, možemo izaći van, ja kažem možemo. Mi izađemo van. Ja kažem, šta je problem? Kaže on, on počne plakati. Kaže on, kad si me pitao kome je dovezo, kad mi se svijet nije srušio kako ti znaš, kaže, koji je mene dovezao? Pa ja kažem, ja znam da ti naš novaca za autobus. A znam da naš novac je da platiš. Pa kaže, mene ti je kao i većinu drugih dovezao Dragan Jeckov, muž od Dragane Jecko, načelnik općine. Što on tebi ima dovesti u policiju na razgovor? Pa nije samo to prije, kaže, toga nas je me vodio u, kod Ivića, u advokata, jednog srbina advokata u Vukovar, a Ivić advokat mi je rekao šta smijem reći, šta ne smijem reći. A šta ti je rekao da ne smiješ reći? Pa rekao mi da ne smiješ reći koliko sam vidio. I ko te je dovezo? Pa kaže Jecko. A inače, naša soba ispitivanja mi je bila na četvrtom kautu i mi vidimo cijelo parkiralište. Ja kažem, pokaži mi di je on. I on mi pokaže gore, ja vidim auto, službeni auto općine Negoslavci i Dragan Jecko. Supruga od... Supruga od I ona meni govori danas... on se isto zove Dragan. On je Dragan. I danas Dragana Jeckov i Vojo Stanimirović i, i Mića Pupovac govore uh, o tome kako srpski narod uh, uh, priznaje Hrvatsku državu malažu. Tako se Hrvatska država ne priznaje. Ma šta ima načelnik općine vozit voziti neko koje, za kojeg postoji nekakva sumnja da je počinio ratni zločin? A ti to, kako će sad recimo, ako Dragan Jeckov podnese neku tužbu da to je istina, kako ste to Pa naravno, istina, pa naravno da imam, pa ja sam uvijek ogradio, znate. A neće vam podnijeti ništa, kad je to istina. Znate koliko, ja sam još pet policajaca zvala da dođu da vide, da ga vide i da čuju to. I svi smo se zgražali. Ali nije zabranjeno načelniku općine da njega dovede. Znate, nije zabranjeno. Nije zabranjeno ni načelniku općine da, da, tog čovjeka odvede kod advokata ili odvjetnika. Nije općina će njemu plati, vjerojatno je taj advokat ili odvjetnik zastupao općinu, pa je u nekakvom ugovoru i on je njemu dao par savjeta, Nemo odgovarati a on, nemoj odgovarati na ovo, nemoj odgovarati na ovo, ja ne znam šta mu je dao, ali ga je instruirao šta treba ili šta ne treba reći. Ali ovaj čovjek je manje bitan, on je meni toga dosta rekao. Problem su drugi, koji je na isti princip vjerojatno odveo kod tog odvjetnika i nakon toga, kad su došli ili kod mene ili kod nekoga drugoga, uh, ti ljudi više nisu tijeli ništa o tome govoriti. To je problem. A onda demagoški slušamo izjave gdje uh, pupovac poziva Srbe da surađuju i da kaže pa kako će reći kada ga tvoj član stranke i muž od, od tvoje saborske zastupnice dovozi i vozi u vjetriku istorija što da kaže odnosno šta da ne kaže. To meni nije normalno. Neka mi oproste svi pošteni Srbi koji žive u ovoj našoj domovini koji priznaju. A to je meni bolesno što oni rade. Štititi zlikovca je jednako kao i biti zlikovac i ratni zločin. Ja to ne vidim razloga, razlike. Ako neko vidi, neka mi kaže, ja ne vidim. U čemu je razlika između onoga koji je pucao na očar i onoga koji ga danas štiti? Nema razlike. Pa evo sad su neki dan ovaj, na papuku SNV-ovci na uprizorili uh, virtualno vraćanje spomenika od onoga uh, Bakića, sad gledam kako se to... Uglavnom, to je bio neki spomenik uh, kako se zove Ustanka naroda Slavonije. I sad uh, ste bili to... Ste to? Vidio sam malo menija, popratio sam. Da. Da, sad, to je onako zanimljivo, opet, opet, opet su Hrvatske regije ili Hrvatska država, možda i naroda Hrvatske, ne znam se nalaze u genitivu. Znači, to nije hrvatski narod, nego narodi i hrvatski. Znači, u Hrvatskoj opet žive neki drugi narodi. Gdje su okupljeni, eto, veličali sve to što je taj spomenik predstavljao i čini mi se da ta opcija oko Milorada Pupovca i, i ljudi koji su tamo bili, ti neke antifašističke ove udruge, zapravo su skloni nekakvim jugoslavijskim opcijama, kao da im je to nekako bliže od, od možda nekih srpskih verzija biste vi tu mogli uočiti neku razliku pa gledajte ja cijeli europa je osudila sve totalitarne režime pa tako i komunistički režim jel tako mađarska je poništila, poku, porušila sve komunističke spomenike ne znam evo tko je bio u mađarskoj može vidjeti gore su čak napravili jedan spomenik muzej spomenika izvan budima Ove, u mađarskoj više nećete naći nijedan komunistički spomenik e, mađarska to napravila i niko je zato nije osudio mi imamo danas Miću pupovca koji je stvarni vladar ove domovine pustite demociju Miću pupovac on je stvarni vladar ove domovine ma mi milorad sam... mića no. da da on je stvarni vladar gledajte e, sad, ste govorili, sad smo govorili o policajcu koji je počinio kazano djelo službe nije odgovarao sad smo govorili o policajcu koji se više mobilizirati koji nije adekvatno za to odgovarao sad smo govorili o načelniku općine koji prikriva rasu zločince neće za to odgovarat probajte povući paralelu da to Hrvat napravi. Dobro, je li njima ideološka koncepcija povratak Jugoslavije ili stvaranje Veliko Srbije? Ma gledajte, to oni, kručan... oni, kroz uh, ideologiju Velike Jugoslavije ili komunitičko režima šire svoju veliko srpsku ideologiju. Svima jasno ko da. Pa pogledajte Ivu Gošta na glupost je neki dan izjavio. A ono da na Blajburgu nije hrvatski narod stradao jer nije bilo žena i djece. Da, ne, da, on, to povesičar. On je povesičar. Gledajte, on je rekao da to nije ratni zločin, jer tamo nisu ubijeni žena i djeca. Ja sam nakon toga išao točno službene podatke vaditi od austrijskih vlasti i engleskih vlasti, pa sam točno vidio broj žena, broj djece i tako dalje i tako dalje. Ja kažem, pa čovjek normalan. Zašto laže? On je povjesničar. On bi trebao iznositi, ja mogu pogriješiti u brojkama, ja nisam povjesničar. Vi možete pogriješiti. Ali povjesničar ne bi smio pogriješiti. Ali znate što je absurd? Da nakon toga, Nijedan hrvatski povestičar mu nije dao nekakvu protestu, odnosno nije mu uh, na to dao odgovor ili proturjeću mu to izjavi. Ja nisam pročitao ni jednu izjavu naših povestičara, profesora Jučevića, profesora Lučina, Lučića i, uh, i nekih drugi profesora, ne očekujemo od Markovine i od ovoga uh, uh, od Jakovine i ovoga, ne znam kako, nebitan, je, ali, ovaj, ali očekujem ovih povećara koji su realni u svojim stavima i, i iskreni i s više znanja od Ive Goštajna. Da nitko nije reagirao. Ni službena politika u Republici Hrvatskoj nije reagirala na tu činjenicu. Gledajte, zločin je zločin. Pa zamislite ovo. Mi dolazimo u podunavlje. U hrvatsko podunavlje, u minor integraciji. Ja sam bio recimo u TPF-u. I tamo smo zatekli, ne znam, 30-40 tisuća Srba pa zamislite da smo zatvorili granicu i mi, i mi ubijali nekoga ili u oluji bio sam i u bljesku bio sam i u oluji znači ja sam u bljesku ulazio ljudima u kuću srbima čovjek žena djeca nije palo na pamet nikome da, da lošu riječ kaže ovi koji se nisu uspjeli povući kad su ušli sve od pakraca da ne govorim ove iz oluje koji su bježali na traktorima imao sam priliku da ih gledam Ma nije mi palo na pamet da ružnu riječ kažem, a prošao sam strahote rata i kao pronik i kao branitelj. Ali ste evo dosta komentirali jednog srbina glumca, Sergeja Trifunovića, koji je došao u konflikt sa, sa hrvatskom policijom. Je li hrvatska policija tu, evo neki čak su tu i dosta pohvalno se izrazili na račun hrvatske policije u ovom slučaju? Ma gledajte, absurd. Sergej Trifunović je Ajde, neću da, da ne provociram neku tužbu u vašoj emisiji, ali e, on je jedan bezveznjak. u Slavoniji kažemo krkan. Da ne, a znate zašto? To je za one koji ne poštuju propise i pravni sustav zemlje u kojoj dolazi. On je došao iz Srbije u Republiku Hrvatsku. Ova zemlja ima svoje zakone koje vrijede za vas, za mene i za drugih 4-5 Hrvata koji žive ovdje pa i za sve one turiste koji dođu. Evo, ja ću dati jednu uspored, da to sam i komentirao na Facebooku. Ja sam prije nekoliko mjeseci upravo od toga koji je prikrio kazano djelo šaranja natpisa u Mirkovcima, dobio novčanu kaznu jer su mi u posjeti bili neki prijatelji, nisu zatvorili vrata, imam tri psa, ovaj, oni su izašli iz kuće, retriveri je, i argentinska doga, argentino doga, i otišli su prošetati sto, 200 metara, 300 od kuće i u Njampu policija zove, Kaže su vaše psi jesu i dođite vam i napišu mi kaznu zato što su psi koji nisu na povodcu, to su psi koji budu u kući jel, izašli vani i prošetali po, po livadi. Psi koji u životu nisu za nikoga zarežali, a kamoli nekoga napali. Ali nebitno, policajac je došao, iz mi prekršen nalog i platili smo kaznu. To je ovaj koji je pustio ovaj da, rec, da, grafiti. Da, da, da. Znači zna kaznu odrediti. Zna, zna. Ali gledajte, ja, nisu, ja sam rekao ljudi ispričavamo se, dogodilo se nenamjerno tako i tako. Dogodilo se to još nekoliko puta, znate kako, psikopsi, psi, jel? Neko dođe, otvore, ono, jel? oni izađu iz natiža i tako dalje. Nebitno je to, nego je bitno paralela. Ako zakon vredi za mene, ako sam morao plati kaznu ja, pa onda moraš platiti ti. je razlika? Što si ti, Sergej Trifunović? Ah, da, ali oni poslije neke izjave da će mm. se ponovo gledat na Blajborgu, da će... Ma, opet vam kažem, koristio sam ovu slavonsku izračicu za ljude koji ne poštuju pravni sustav i uređenost za zemlje u koju dolaze. To je, to je on. On nije Srbija. On je Hrvatska. Hrvatska ima svoje propise, svoje zakone, svoju policiju, svoje redarske službe, komunalne službe i tako dalje. I svi su ti ljudi, pa i prekšeni sud, svi ti ljudi u tom nizu, u tom krugu su odradili posao. I na kraju još je dobio, kad je došao na Bajakovo, opet je vrijeđao i dobio ono što je zaslužio. Hrvatsko policajca nema pravo niko vrijeđati. Pa ni taj Trifunović. policajac radi svoj posao i zato je plaćen. Ali nije on, ako je zato plaćen, nije prisiljen da trpi uvrede i maltretiranje od takvog čovjeka. Dobro, je li onda policija u nekim dijelovima ne. dobro radi? Ar... policija odrada profesionalno posao na najvišoj razini. Stručno, profesionalno, kako mi kažemo, u popsu po psu po PS znači nema policajac je došao upozorio ga on je odbio postupiti na upozorenje i išlo je sljedeći dan je ponovio prekršajno djelo znači on je nastavio činjenjem. E... I još uz to vrijeđao policajce da srpska zastava evo stalno smo tu nešto oko srbije srpska zastava i kokarda pucanje na dinari na najvišem hrvatsko planinskom Vrhu troglavu. Uh, Što se tu dogodilo? To je ma jedna vijesti koja je ovako nekako ispod radara medija. Prosim. Da, dobio sam obavijest. Ja sam znači sačinio kaznenu prijavu. To je inače čerka od ma, Baja Malog Ninđe. Mali Baja Ninđa to je onaj lik koji ima zabranjen, zabranjen ulazak u Republiku Hrvatsku zbog pisanja i izvođenja četničkih pjesama o veličanju Krajine, Knina i četničko pokrete i tako dalje. Jel? Njegova čerka jer ne znam odakle njoj pištolj, odakle joj srpska zastava, znači provocirala je, popela se na taj vrh, pucala je prema kninu, prema ovaj prema području Šimensko-kninske županije, sa tog vrha. Ja sam se činio kaznenu prijavu poskidao sa njezinog Instagrama, Twittera taj video materijal, fotografije i prije par dana sam dobio državnog odvjetništva u Zagrebu obavez da je županijsko državno odvjetništvo u Šimeniku započelo ova istražne radnje prema dotičnoj osobi. Ja vjerujem da će to konačno rezultirati optužnicom. Znači ona je pucala i to objavila. Pucala, na... vrijeđala, znači ona je i oskvrnula hrvatski grb, jer je preko hrvatskog grba nacrtala četnički grb, jel? E, donijela je tu srpsku zastavu, pucala je, stavila je šajkaču s kokardom i pucala je prema, prema ovaj području Šimljskog županije sa tog vrha planine, jel? Pucala je iz, iz pištolja. Da, mogla pa ma gledajte možda teže ne znam da li u to vrijeme bio netko dole jel, jel je to sa vrha planine malo je tamo to područje koje, na koje idu planinari ali navodno, naravno da sigurno odakle nje oružje odakle ona nema oružani list koristila je oružje na takav način na koji je koristila ako ga je prenjela iz druge države onda je to kazneno djelo znate a prenjela ga je vjerojatno tako da evo sigurno će to rezultirati nekakvim kazanim postupkom čak i samo državno što u svom odgovoru je dalo naslutiti da, da su pristupili tom, ovaj, tim radnjama i da će to sigurno biti u konačnici Riješeno, Gledajte, imate dokaze jedan kroz jedan. Znači, uglavnom, glavama Srba vrat izgleda još nije završio. Ne? Pa gledajte, ja mislim da tu dolaze sve iz obitelji. Njezin otac je takav kakav je, i širi mržnju, uh, učestalo govori protiv Republike Hrvatske, protiv Hrvatskog naroda, veliča tu nepostojeću državu, takozvanu sao krajinu, uh, što je Hrvatskim zakonima nedopušteno i zabranjeno i dobit će ono što im slijedi. A gledajte, svaki građanin bi morao ovako postupati, znate. Jedan prijatelj švicarski mi je rekao, kaže, pa kod nas u Švicarskoj je svaki građanin policajac kad god neko zgriješi svaki građanin zove policiju to prijavljuje e tako i ovdje gledajte svaki hrvat koji voli i svoju domovinu kada primijeti tako nešto dužan je prijaviti onda bi se to manje događalo odnosno ja vjerujem da se ne bi događalo svaki taj govor mržnje svaki taj e, znak vrijeđanja ili poniženja hrvatske države biv u grčkoj nešto ste se ove, referirali na to čak ste stavili status da imate izvore iz grčke koji vas obavještavaju o tom slučaju pa i iz navijačkih nekih kruva. Pa evo, recite po vašim informacijama, kakva je trenutna situacija u A vidite, gledajte, prije svega ja bih napravljeno paralelu Hrvatske, opet Grlić Radman, sjećate se one izjave, izjave je li ono priopćenje HDZ-a i, i premjera ovaj Plenkovića, kada je rekao da osuđujemo to što su napravili, to su huligani, to su ovakvi i takvi loši ljudi, tako da govorio je na navijače. U tom trenutku, Uh, nije uh, se nisi dao za obavezu da je utvrdi šta se točno dogodilo i tko je za to odgovoran. Znate, ja, ja, ne opravdavam nikoga tko je otišao tamo i tukao se. To je jedan, to je jedan problem. To je naravno svaku osudu i onaj tko je to napravio će za to odgovarati. Ali ja ne kažem da je to kazneno djelo. Ja ne kažem da netko treba biti u istražno zatvoru zbog toga. Znate? A kada povlačimo paralelu, kada gledamo što je Hrvatska država napravila za slučaj Zambija i Zambice, im mi odvjetnika, putne karte, veliposlanik Hrvatski iz Egipta, čija je ingerencija bila iz Zambija, bio na svakoj sudskoj raspravi. prevoditelja su dobili sve, sve, sve. Da ne govorim briga u zatvoru, malerija i tako dalje, zaštita. Brinuli su o njima na najvišoj razini. O ovima bojim se da u samom početku niko nije brinuo. Čak ih je Hrvatska vlada već bila i osudila za to što nisu napravili. E, da, naravno da sam imao određena saznanja i imao sam dobra saznanja, da sam rekao da je to napravio odmah u početku ovaj navijač drugog supavničkog grčkog kluba, na kraju se to i dokazalo, međutim, evo, čitajući, prateći danas ono što se događa, vidim da je Hrvatska država o, po na, europskom uhidbenom nalogu uhitila i drugi devet a, pripadnika Blue Bojsa, ja vjerujem da ih je uhitla da, da im uzme, izuzme DNK, i da će taj dnk dostaviti e, grčkim vlastima da bi oni mogli otkloniti sumnju da ti navijači nisu počinitelji tog ubojstva jel znači mislite da ih neće izručiti neće ih izručiti siguran sam u to što, ka, što mislite kako će se razvijati cijela ta priča sa ovih sto navijača u grčkim završenima? pa gledajte grčke vlasti su oč, o, iako njihov pravni sustav je malo nakradan, sjetite se onoga kapetana iz dubrovnika koji je tada. da. ima još nekoliko slučajeva ljudi s kojima sam ja razgovarao gdje su imali jako nekorektan nepošten sudski postupak u grčkoj jel A, one funkcioniraju kao država tako kako funkcioniraju redano sam čisto, po, čito posto od naše glumice Vištice, jel? Onele Vištice, gdje su u elitnom restoranu sa stola ukrali torbicu sa mobitelnom noćanikom, putovnicom i tako dalje. To je Grčka. To je cijena odlaska u Grčku u odnosu na, na, uživanje u Republici Hrvatskoj. Znate kad pravite jednu paralelu, što dobijete tamo, što dobijete ovdje. Tako i u sudskom postupku u Grčkoj ne može se očekivati ništa dobro. Oni su zanimljati taka kako kakva jesu, funkcioniraju kako jesu, Sigurno da će jedan dio navijača dobiti, nažalost, određene sankcije ili kazne. Oni, će, oni su tome detaljno dobro pristupili, skinuli su sav video materijal, razradili, odredili sektore, razradili i utvrdili odgovornost svakog pojedinačno ili pokušavaju utvrditi odgovornost svakog pojedinačno postoji tu na strane navijača i prekšeni djela i kazni djela. Oni kad to budu selektirali i odvojili, sudit će za kaznena dijela oni navijačima koji su počinili kazneno djelo, a i druge će prekšeno i pušit će ih u Hrvatsku. A koje je kazneno dijelo tu? Pa imate, po njihovom zakonu imate kaznena dijela oni koji su sa tvrdim predmetima i, i letvama napadali, ozređivali su parničke navijače. To je bilo obostrano naravno da je propust grčkih službi što su uhitili navijače Bojsa, a nisu istovremeno uhitili navijače Ajka koji su pozivali na taj sukob i došli sa isti takvim oruđenima i predmetima da se sukobe sa navijačima bedlu bojsa nema tu razlike A gledajte morate znati da grčka država funkcionira kako funkcionira ponavljam maloprije sam rekao oni u ovom segmentu štite većim dijelom svoje državljane i oni polaze s pretpostavke oni su došli u moju zemlju da se tuku i krivi su a sedam navijača Bad je izbodino nožima. Je bil to kazneno djelo? Pa naravno, Krička, ili, ili je, sa, Krička sa, Krička sam, je dozvoljeno Ne, ne, sad sam vam rekao, oni štite svoje državljane i nisu u tom predmetu pristupili jednako prema navijač, navijačima Bad Blue Boysima, jel? i navijačima Ajka koji su sudjelovali aktivno u tom sukobu. Ja sam o tome govorio i to je cijena odlaska u Grčku i to je cijena, nažalost, nažalost, uh, haj, bit ću, pokušat ću biti što blaži, jer to je cijena, nažalost, odnosno, kazna koju navijači već plaćaju tog sustava, grčkog sustava koji je te naše navijače osudio već kod samog trenutka sukoba što su došli u njihovu zemlju da izazovu sukob. Što mi koliko će provesti vremena u zatvoru? Pa gledajte, ja mislim da ta istraži postupak dok oni to se otvori traće sigurno minimalno šest mjeseci. A onda će ih većini donijeti osuditi na određene kazne da pokriju tih šest mjeseci, a bojim se da jedan broj navijača nažalost će biti osuđen na kaznu zatvora puno već od šest mjeseci. Koliko? Pa gledajte njihov Kazneni zakon je u tom dijelu strog. dvije tri godine, četiri 3. godine. A koji, di, koji dio navijača je što mislite? Pa povedali? ovaj koji je nanosio tjelesne ozljede navijačima majka. Na Čak i ako se ne utvrdi da su Dinamovi navijači odgovorni za smrt. Pa oni su, kažem vam, pristupili, po mojim saznanjima pristupili dosta profesionalno u tom dijelu. Paralelno gledajući nisu postupili profesionalno prema navijačima AEK-a. Ali opet to je cijena, ponavljam, odlaska u Grčku i iskušenja njihovog pravnog sustava, jel'? Pa dobro, ali selektivna primjena prava za ne dovodi u pitanje. Onda... A tko će ih poznati na tu odgovornost? Plenković je bio sa premijerom dao mu je helikopter ili avion da Kanadar da gasi požar. Nisam čuo jednom trenutku da je Plenković osudio propuste grčke policije i pravosudnih tijela što nisu procesirali njihove navijače. Ste vi to čuli? Ja to nisam čuo. A od premijera se upravo to očekivalo. Da, ka da kaže, da daje jednu političku poruku, da kaže, očekujemo od grčkog premijera da preko svog ministra, pravosuđa i ministra policije apelira ili utječe na njih da je, bude jednak način primjene propisa kako prema navijačima Bedlu tako i prema navijačima Ajka i Panatenekosa kojih je bilo u toj skupini. Ja danas sam vidio nastav ovo, negdje čim se nacionalno Naslov stoji, uprava Dinama u avionu je izvukla jednog bojsa iz Grčke, prošvercali su ga s dali su mu i odjeću. Što mislite, hoće li se upravi Dinama svidjeti ovakav, ovakav, tekst, ovakav naslov, jer možda će na ovaj način Grčko pravo suđe i, i upravo Dinama staviti u kategoriju sučesnika. Da, ne? da to, vam je, to je nažalost točno, po mojim saznanjima, to je sin člana Skupštine, Dinamove Skupštine i... Pa gledajte, to sad što piše u nacionalu, to vam je obračun, nastavak obračuna u preuzimanju Dinama. Jel? To je jedna skupina ljudi u Dinamu, mislim, to je bila javna tajna u avionu i to je bila javna tajna u upravi Dinama. E, na ovaj način se jedna skupina, po mojim saznanjima, a imam dobra saznanja, ovdje se jedna skupina ljudi koja pokušava ili će preuzeti Dinamo, pokušava obračunati sa sadašnjom predsjednicom uprave Vlatkom Peras. To je poruka. Latka Pera već ima jedan kazani postupak. Dobro, može li tu Dinamo biti, odnosno uprava optuženi da su sučesnici? Pa svakako, UEFA će sigurno tog sankcionirati. Svakako. Svakako će ovaj, AEK to prijaviti i grčka policija i grčki sustav ovaj, pravosudnih tijela, jel, s obzirom da ga traže, prijaviti to i u EFI, a nažalost onda u će sigurno sukladno svojim pravilnicima i, i tim statutima kako regulira jel, ponašanje, sigurno će sankcionirati i dinamo, to je nesporno. Međutim, postoji nažalost, od te ljude koji su to napravili postoji nažalost opet kažem nažalost ako dođe službena prijava postoji odgovornost za te ljude koji su prikrili e, tog počinitelja ako su znali u tom trenutku da je on počinitelj a znali su s obzirom da je došlo do sukoba e, postoji odredba u kaznenom zakonu pomaganje ili prikrivanje kaznenog djela znači onda i oni mogu biti izručeni Grčkoj. ne neće hrvatska nikom, nikoga izručiti mislim da ta ta priča ne stoji da je Zašto mislite da neće? Ne, neće Hrvatska nikoga izručiti, vjerujte mi, Hrvatska će samo a, aktivno surađivati sa grčkim vlastima. Ti ljudi koji su uhićeni, pa ja sam ne siguran, ali znam kako to funkcionira. Mislim da Hrvatska neće ići ovaj na taj način. S obzirom da su oni u Grčkoj osuđeni pravomoćno za kazano djelo, da im je dokazano, da. Ali u ovom trenutku mislim da Grčka, ovaj odnosno da Hrvatska ima dogovor sa grcima da ih ne izručuje nego samo da u ovom trenutku se izuzmu njihovi otici papilarnih linija dnk i druge, druge, drugi, drugi dokazi od njih koji mogu poslužiti grčkim službama policiji i dorhu u istrazi da o to ne sumnju da li te osobe jesu ili nisu sudjelovale u ubojstvu ili u nanošenju tjelesnih ozljeda dobro ako se pokaže da jesu onda e onda nažalost se bojim da će, da će ovaj, ili će im se suditi ovdje ili će, to je opet sa bilateralni bileteral, dogovor između Hrvatske i Grčke, e, bojim se da onda postoji mogućnost da ti ljudi, za koje se, ti navijači za koje se to utvrde, bi mogli biti izručeni. Da. Pa kako to da, da, Hrvatska država tako loše brani svoje građane ukoliko nisu dio neke političke skupine, recimo, ne? A gledajte, ja sam to osjetio kada su me srpske vlasti uhapsile, znate. Kad me bija uhapsel na granici, onda je dan, dva nakon toga AP, kodni naziv AP, jel? Andrej Plenković u saboru rekao da se to nije dogodilo, da, da je to naša izmišljotina i da ono, jel, takav -taka izjava u prostoru uopće ne prolazi, jel? da mi na kraju ne znam nakon godinu godinu i pol dana srpske vlasti protiv mene podigli optužnicu sudili mi za špijunažu i tako dalje a recimo tih sati kad su me uhitili oni mene nisu ispitivali u mojoj obitelji ili u mom ratnom putu oni su mene ispitivali u predmetima na kojima sam ja radio ispitivali su me u agentima soji ispitivali su me o političkoj strukturi vlasti u hrvatskoj u funkcioniranju lokalne i državne vlasti ispitivali su me utjecaju politike na rješavanje predmeta i cilj toga i ispitivali su me naravno o tome odakle tko je meni davao dokumente od dosija logora i, i neki drugi dokumenta koji kompromitiraju Srbiju u dokazu uh, počinja ratnih zločina ili umješenost ratnih zločina. Ja bih zaključio s ovim samo da sam dao veliki doprinos u ishođenju presude pred srpskim sudovima vezano za oštetu obiteljima za žrtve na ovčari. Znači, zajedno sa Natočom Kandić sam dao veliki svoj doprinos. Koliko su dobili očinu? Pa nije to, to je negdje 50 tisuća kuna, ali nije, gledajte, da im date 5 milijuna kuna, to je malo. I za onu muku koju su ljudi prošli. Ali je bitan, jedan, jedna sentencija u, u toj presudi kaže da je Hrvatska, da je Srbija, Republika Srbija odgovorna za počinje ratni zločina na području Vukovara. Dobro, kako to da ovaj hrvatske žrte čini se vrijede desetak puta manje nego srpske, bar i po tim zahtjevima? Je. Zato što je... Zato, tamo krastav je za deset, oni 5 milijuna... Zaštiti, zato što je Vrhovni, vrhovni sud Republike Hrvatske donio o, zaključke ili zauzeo stavove koliko se plaća članovima obitelji za stradavanje žrtve, znači 220, 350, 500 tisuća kuna, znate, zavisi koja kategorija je rodbina, jel? O, ovaj, u kojem je krvno srostu. A dok recimo Srpski visoki apelacioni sud je donio isto tako ovaj, odluku da je to iznos od 50 kuna. Pa samo sam Štrbac je rekao da, kažem, ja ja mrzim Hrvatsku i, i, i ne volim Hrvatsku, mrzim i Hrvate, ali volim Hrvatsku penziju, tako govori. To je govorio kod Miomira Marića. Pa ne. on njega pita je kako? Pa kaže, imam četiri ili pet puta veću penziju nego što imaju e, ljudi u Srbiji, koji su radili u Srbiji cijeli svoj život. Pa to onda nije jasno. Zašto ovaj, ako je tome tako, ne, zašto evo, ti pojedini srpski dužnostnici pokušavaju ovaj, na neki način nauditi ovoj državi koja ih tako dobro tako dobro hrani pa gledajte to je to, sad nije, smo da brojili da, nije, nije to od jučer znate ja se nisam gledao pratili ste nedavno izjavu Miro, ovaj, Milorada Dodiga kad je rekao da je tvrtko ovaj, hrvatski, prvi hrvatski kralj jel, na teritoriji Bosne Srebrne ovaj, bio Srbin kad pratili ste možda da su Bošnjaci ili vlada Republike Bosne i Hercegovine postavila spomenik u Sarajevu ispred zgrade Skupštine, mislim tvrtku Kotromaniću, to je bio prvi hrvatski krunjeni kla, kralj, bula i tako dalje, hrvatski kralj koji je sve svete sakramente katoličke primio od krštenja, pričesti, krizme i braka. A onda je Milo Dodik rekao kao postavljate spomenik u Sarajevu srpskom velikanu. Jedini, znači njegovi tata i mama su bili Hrvati, sada ne govorim o Loze, govorim o tvrtku Kotromaniću, jedino njegova baka je bila iz Nemanjića, iz dogovorenog braka, jer tada su vam se dogovarali brakovi, jel, u to vrijeme iz razloga da se ne napada, jel. Ali njegova baka, njegov tata i mama, su bili Hrvati da, katolici, da. Ali čekajte, evo, Sao Štrbac kaže s mirovinu 5-6 puta veću ili 10 puta veću nego Srbije, ne? Milorad Pupovac tu dobro živi, ima fina primanja, ne? evo ovi policajci o kojima smo da, govorili da. imaju sigurno bolje primanja nego njihovi kolege u Srbiji, A, pa zar ne bi tim svim ljudima trebalo, zar ne bi oni trebali biti najsnažniji i najglasniji zagovornici hrvatske neovisnosti, suverenosti, jer ako bi se dogodilo da, da, da Hrvatska uđe u bilo kakve ovaj kao nekadavno u, u te neke jugoslavenske uh, saveze, oni će izgubiti te povlastice, oni više neće imati tako dobra primanja, neće, će se to sve onda nekako izbalansirati. Ne? Pa za ne bi trebali Srbi u Hrvatskoj biti zapravo najglasniji zagovornici hrvatske nezavisnosti, suverenosti ovakvog jednog života gdje oni ostvaruju jako dobar Gledajte. život, ne? Ima jedna stara poslovica, lopova prilika čini lopovom. Tako i veliko velikosrbinom veliko čini prilika. A oni sad imaju priliku jer oni upravljaju ovom državom. Koliko god se to nekom sviđalo ili ne. Koliko god se to nekom sviđalo ili ne. Ja vam odgovorno tvrdim, onaj koji je kopao jamu na ovčari, živi u Norveškoj, zašto ga nise tražio da ga se izruči. Onaj koji je premještavao jednu grobnicu na ovčari, živi u Negoslavcima. Zašto ga niste ispitali da vam pokaže Djegromica? Mogu ovakvu nedogled. Gledajte, kako se dijeli novac e, u poticajima. Milošević je odgovarao. Šta kaže? Ovo je naša kvota. Je li tako bilo? Ovo je naša kvota. Ovih 11 tvrtki ne ispunjava uvjete, ali moraju dobiti 100% su iz kvote SDSS-a. Tako mi je to na županijskoj razini. Na vlasti je HDZ SDSS suverenisti. HDZ ima svoje kome dijeli poticaj, svoje, svoj kome dijeli poticaj, svrnisti svoj, svoje. To je kvota participiranja u vlasti. I dokle god je tako društvo ne može naprijed. Dokle god ne budu ovom državom upravljali sposobani, stručni pa i politički neovisni ako je to dobro za ovo društvo, ne može biti dobro. Dokle god mićo Pupovac sa 20.000 glasova i ima tri mandata u Saboru, dok je Radin sa 400 glasova, talijanske manjine ima svoj mandat u Saboru i kroje vladu ovom hrvatskom napačenom narodu i državi, ne može ovdje biti bolje. Ona dođe u Sabor, ona spava. Ona ne dođe uopće na raspad i prima plaću. Ma ne može to tako funkcionirati. Ne može to tako... Ne može doći na Sabor. Ne do plaću. Ali vidite da funkcionira. Pa kako funkcionira? Pa eto, država... Ja s ovim nisam zadovoljan. Pa mislim, ne kažem da je dobro, da. ali funkcionira sustav. Sustav ide, isplaćuje... A neće vam se nikad Adren Pleković odreći pupavca i, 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 i njegovih mandata. On je i sad rekao, ne, nedavno sam gledao na kad su ga pitali, da, ja sam Andreo i sljedeći mandat, kad je bilo ono, kad su ga pitali za domovinski pokrit, jel? Znači on, on, njeg... zašto? Njega ne zanima program. Pa kako ja vas mogu podržavati u nečemu ako nisam vidio svoj, vaš program za budućnost? Ja hoću da vidim vaš program za sljedeće četiri godine. Ne, njega to ne zanima. Znate šta njega zanima? Trgovina, politička trgovina. Moja sljedeće četiri godine sam opet s Andrejom, bit će potica, bit će zapošljavanja, bit će besporadnih sredstava, bit će malo kroz EU projekte tu najbolje šibicare, jer oni no, ja, još Evropini i Skužarski imaju posla. Koji su neki krajni projekti od tih, recimo, Milorada Pupovca, ljudi oko njega. Je li to dakle ponovo povratak u neku Jugoslaviju ili je to čuvanje postojećih pozicija? Pa on jedino radi na tome. Ali onda će izgubiti ovakve povlasnice kakve sad ima. Ma neće. Dokle Andrej Plenković neće. Ma to možda, ja ne mrzim ni HDZ ni Andreja Plenković, ali to su nesporne činjenice. To su nesporne činjenice. Pa zar je vama normalno da skupina građana za Vinkočki esen napiše utanazirajte HDZ? I policija sa privatne zgrade ide skida taj transparent. To samo radi policija u Donjem Milanovcu u Srbiji kad je transparent bio protiv Vučića i Srpske napredne stranke. Pa pusti narodne neka iskaže svoje mišljenje. To je demokracija. A pod kojim objašnjenjem su skidali taj nadpis? Nema, ja sam pisao deset puta da sad nisam dobio odgovor. Znači šta, prefarbali su ili... Ne, ne, potrgali su ga. Što Policajci bilo... su ga potrgali. Aha, znači nije bilo napisano, nego... Da, matirano. bilo eutanazirajte HDZ. Da. da. to je bila politička parola, ili je dvije, tri godine prije, ne znam, jel prije dvije, tri godine je Božinović rekao ne želimo političke eutanazirati HNS, on nama treba. A mi slavonci smo rekli, jel, mi koji mislimo drugačije od HDZ-a, eutanazirajmo HDZ, jer nam je nešena politička i gospodarska šteta. A ja sam u početku emisije govorio i o svinskoj gripi, i o žitaricama. Govorio sam o problemu Slavonije. Znate, odakle dolazim. Opće. Problem Slavonije je problem cijele Hrvatske, vjerujte mi. Sve je to povezano. Dobro, što mislite? Evo, to je cijeli niz apsurdnih abs apsurda, ne znam kako dručite nazvati, <laughs> o kojima smo pričali. Uh, koliko apsurd može biti apsurdan. Uh, dok li to može ići tako? Ne, što mislite? Ma gledajte, sad nešto... se može rastezati Hrvatska na vam nešto reći. Način? Ajde već kad smo sad, mislim da imamo još vremena, par minuta da mogu reći Možda. za kraj. Gledajte. Počeo sam s policijom, pa bih završio s policijom. Uh, kako građani... Ovih dana sam čito ankete na dnevniku HR i tako dalje, da li građani vjeruju Hrvatskoj policiji? kako građani mogu vjerovati hrvatskoj policiji kada u društvu nismo svi jednaki kada za mene i za vas nešto vrijedi a za nekoga ne vrijedi primjerice evo ja ću se vratiti na ovaj slučaj u osijeku kada je mladi policajac policaj iz pištolja ustrijelio jednu mladu prekrasnu curicu policija je išla sa kvalifikacijom izazivanje opće opasnom i radom i sredstvom. Ovo građane, ovo ja, vaše gledatelje će sigurno jako zanimati, o prvi put ću javno govoriti. Razmišljao sam dugo da li je to da kažem, ali evo, odlučio sam da ću ipak reći. E, prozivali su policiju ovako, onako, da doista tijekom očevida i prije očevida su počinu određeni propusti. To je točno. To policija treba reći, to policija ne treba sakrivati. Međutim, gledajte, kad se dogodi ubojstvo i kad se dogodi ovako djelo kako se dogodilo, Uh, uvijek policija, čim primi se znanje, mora izvješiti mora, zavisno o vrsti kaznenog dijela, mora izvijesti nadležno državno odvjetništvo. Da li je to općinsko ili županijsko? U ovom slučaju županijsko. Županijsko državno odništvo mora u ovakvim slučajevima izaći na teren i mora napraviti očeviti. Županijski, odnosno zamjenik županijskog državnog odvjetnika. I on rukovodi sa očevidom. On nema stručna pomagala tipa krim tehničara i očevica koji može fotografirati, skicirati, izuzet tragove i tako dalje. To rade policajci u očevici. Međutim, gledajte, eh, taj policajac koji je ubio curicu, on je prvo rekao da je on bio u wc -u da se ona sama ubila. Tragovi na mjestu događaja nisu ukazivali na to. Policajci su njim obavili razgovor, onda on rekao da je čistio pištolj i da je pištolj slučajno palio i da je ustrelio curicu. I policajci, odnosno zamjeni županijskog državnog odvjetnika je povjerovao u tu priču. I išlo se s priopćenjem policija je dostavila e, izvješće odnosno kaznenu prijavu tako ide jel županijskom državnom odvjetništvu oni su temeljem toga zatražili na istrage da se odredi pritvor on je odredio pritvor i stvari je policija vratila obitelj obitelj kao svaka obitelj kad je dobila telefon od curice uzela je telefon i prelistala i vidjela pogredne poruke koje su komunicirane između pokojnice i njezinih prijateljica i samim počiniteljem te poruke iz telefona su dostavljene županijskom državnom odvjetništvu i nakon kad su vidjeli te poruke nakon toga oni su promijenili kvalifikaciju na ubojstvo iz nehaja da li je napravljen propust je je netko je zaboravio izuzeti i telefone. Jer gledajte, samo početka postoji sumnja u vjerodostojnost iskaza policajca počinitelja. Je li tako? Zvao je oca, mijenjao je mjesto događaja, postoje razlog što je to radio. Znači, morao si sve tragove sa mjesta događaja izuzet, a jedan od tragova je i telefon. Nisi ga izuzeo. To je propust. Ali ja ne znam da li je to propust policija ili Dorha. Onaj koji je vodio oče, vidim, on je propust napravio. Ako je to Dorha, a morao biti Dorh, s obzirom da je počinitelj policajac, onda je to propust Dorha. I naravno da takve stvari ne ulijevaju povjerenje u rad policije, jel' tako? Pa dobro, ispravili su se. To treba osuditi. Gledajte dalje, imate posebne dokazne radnje, slučaj Rimac, pucaju mjere. Znate što znači pucaju mjere? Znači Jospar Rimac zajedno sa žalac i drugima je bila pod posebnim mjerama jer tajno praćenje snimanje. Jospar Rimac dobio obavijest iz policije, zna se tko to može iz policije dati. To neće dati policajac koji to prati, to daje izravna testa policije neko. Slučaj Kovačević, Janaf, pucaju mjeri, je li tako? Sjećate se da je bacio telefon u no, no, no. Stavskom mostu. Slučaj Varga, sjećate se, pucaju mjeri. Tamo u najbitnijem trenutku, da se otkrije tko je taj, tko daje slučaj eh, organizirane skupine u zagrebu koji su pali auta igračima batinjali treneri i tako dalje pucaju mjeri nedavno su pukle mjere koje su se provodile nad prije desetak dana 15 koje su se provodile nad dilerima kokaina u biti mjere su bile usmjerene prema svim kategorijama i onima koji nabavljaju preprodaju dilaju i tako dalje jel i onog trenutka kada je u mjere uletio kupac jedan od visokih hadezeovaca visoko pozicioniranih hadezeovaca netko iz policije obavijestio toga kupca takva saznanja ja imam a taj, taj hadezeovac je navodno obavijestio dilera ne shvaćajući da je dileri dalje pod mjerama i da je onog trenutka kada je do njega obavijesio da su oni to vidjeli. I na kraju akcija je rezultirala uhićenjem nekih osoba, nisu uhitili ono što su trebali uhititi. A se spasio hdz -vaca. E onda ja dobijem neki dan, ako mi dopustite, ne znam, jutarnji list je pisao po narudžbi iz HDZ-a, kako je moj sin nepravomoćno osuđen zato što je pušio travu i tako dalje. On su to napisali tamo. Recimo, evo, suosjećam sa svim roditeljima koji su prošli bilo kakav oblik rotura. Ja sam 31 godinu radio u policiji, 10 godina sam bio u vrhu sindikata i predsjednik sindikata. Recimo, sin je počinio što je počinio, zaključio s ovim, počinio što je počinio i on za to će odgovarati. On je danas ugledan građan, student, radi i tako dalje, potpuno je promijenio svoj životni nekakav pogled i tako dalje zna da je to što je pušio marihuanu u tom trenutku bio loš mladost i ludost i bio jedan loš period njegovog života žao mu je i tako dalje međutim gledajte ja vas pitam da li je normalno da politički službenici koji su ga uhitili znajući između ostalo da je moj, moj sin da li je normalno da ga idu tući tu da da, staljaju stavljaju novine u vodu i da ga tuku novinama. Načelnik te policijske postaje moj prijatelj koji je kod dolazi u kuću svaki dan, koji se me je ja pomagao u službi, koji je to prikrio. Zašto su ga tukli? Pa zato što je moj sin. Odmah, uhitili su ga u, pola, u 21.30, u 21.45 su poslali, poslali medijima mail da su ga uhitili da je to moj sin. Znači, nije bitan on, bitan sam ja 2020. godine. Tako isto i ova presuda koja je došla, koja je došla jel, a koja, koja ovaj, nije ni pravomoćan moj sin nije primio, je dostavljena čime je donošenja dostavljena odmah novinarima Jutarnjem listu koji u spreći s hadezeom Pa to normalno, nije. Došli su mu u pretragu kuće. Ja takvu zemlju nisam stvarao, recimo evo su ozljede gdje su ga tukli gdje su mu ostale masnice onda je policija lokalna policija dogodila sa sudskim vještakom pazite fingirali su vještačenje da nema ozljeda mi smo nastali kao privatni tužitelj i kazneni progon potvrđena optužnica pred općinskim sudom protiv tog policajca on sada da izbjegne kazani progon podnosi proti sina uh, prijavu da je lažno prijavio i koji vještači isti onaj vještak <laughs> koji je rekao da nema ozida. Pazite, ja posjedujem dokumentaciju iz KBC Osek i, i opće županijske bolnice u Vinkovcima da je dobio ozide. Pogledajte šta su mi napravili od kuće, kako su mi razbacali stvari. Jel se ovako ponaša hrvatski policajac? Da mi u pretrage kuće ovo napravi? Tako se ponaša Božinoviću policajac. Tako se ne ponaša. Pa šta bi tek vama napravili kad bi vam došli kući? Pogledajte ovo. I bilo kom drugom. Ja sam to prijavio načelniku uprave. Znate što je napravio? Ništa. A načelnik uprave je prikrivo kazneno djelo od župana Dekanića vezano za ovu vožu putice Malhula. Znate da su policajci koji su fingirali nezvodu osuđeni sa uvjetnim otkazom i vraćeni svi na posao. Žao mi je tih policajaca. Žao mi je župana Dekanića. A tako sustav ne može funkcionirati. Moj sin što je napravio, on će za to odgovarati. Ali ja ne bih poželio nikome od nas da živi u zemlji u kojoj će doći razbojnici, policajci i ovako razbacija stvari. Dobro, pretres se radi na način da se stvar vrati na svoje mjesto. Da? A tako je, da. Tako je. A dobro, mislim, sin je konzumirao, pa to, je, koja je kazna zapriječena za konzumaciju, to je prekršajno. Dobio je, dobio on uvjetnu kaznu, ništa nije u tom dijelu sporno, razumijete, ovaj, ja, on je moj sin ja bi kao i svaki otac i kao svaki roditelj svoje dijete u trenutku slabosti podržao u svemu, osudio i podržao. U čemu sam ga podržao? Podržao sam ga da ustraje da, da to mora proći kako prolazi, da politički postupak i sudski postupak. I mi ne bježimo, od, odnosno on ne bježi od svoje odgovornosti. On je danas drugi čovjek, on nema veze, ali gledajte, to se događa, po imao sedamnaest i godina kad se to događalo. Svaki drugi mladi čovjek je to kušao. Da li je to dobro ili nije dobro ja da sam vlast, ja bi to legalizirao i država tu bi stvarila izuzetno dobar prihod, a spriječio bi upravo to crno tržište kupovanja i izbjegavanje i plaćanja države davanja. Ali gledajte, to je sa jedne strane. Sa druge strane imamo državno odjetništvo i policiju koji prikriva ove ljude koji dolaze u moju kuću i razbacuju stvari. Pa s čim sam ja nekoga povrijedio? Pa ja u policiji ako nisam nekom pomogao, nisam mu sigurno odmogao. Pa i tom načelniku koji je, koji je bio način koji ih je sakrivao tada. A šta drugo da vam kažem? Jedino mjesto gdje se ovakve stvari mogu promijeniti su izbori. Da. Smeće se čisti na jedan poseban način, znate. Počete izaći na izbore? Naravno da ću izaći. S kime, kako? Pa, razgovaram. Gledajte, ja, ja ću izaći s onima koji, za koje sam siguran da mogu zajedno sa mnom promicati ono što, za što se ja zalažem. Ne zanima me sedenje u saboru, zanima me odgovornost u izvršnoj vlasti. Zanima me da promijenim društvo. I da sve zlikovce iz institucija maknemo zauvijek. Pa krenit ćemo od ovih, od tog načelnika, pa tamo gdje treba. Svi oni koji su zloupotrijebili svoj položaj, koji rade protiv sustava, koji rade protiv imovine Republike Hrvatske, takvi ne zaslužuju prostor u sustavu i u službi. Za to se zalažem. Znači, spremni ste na neke koalicije sa većim strankama u hrvatskoj pa gledajte ne mogu ja prvo moram biti dio nekoga i moram, i moram se kao, kao manjina prilagoditi politici koju, koju će ta opcija zastupati ali ću se pokušati naći u, dogovoriti sa nekim tko je blizak mom svjetonazoru mojim razmišljanjima i onome za što ja zastupam gledajte ja sam na zadnjim lokalnim izborima dobio trinaest dvjesto glasova individualno za župana moja lista za skupštinu Most, Suverenisti, HSP, je dobila 6,5 tišća. Znači ja sam kao kandidat za župan dobio duplo više nego, nego lista za županijsku skupštinu. Očito da ja nešto vrijedim ili očito su ljudi prepoznali. Ja mogu jedino samo obećati. Znači ne radim se ni jednoj visokoj politici. Dobro, ja, mislite da će izbori donijeti promjenu odnosa snaga ili će se otprilike ja, zna, ponoviti? Znate zna, šta, ne dam, ja da ne mislim ne bi se upuštao u to ja sam išao na jedne izbore i, i znam koliko je to težak i složen posao A, nažalost ne postoji drugi način da se društvo promijeni to je jedini način vjerujte mi ne postoji drugačiji način da se društvo u cjelini promijeni da svi pred zakonom budemo jednaki da materijalne vrijednosti vrijede za sve jednako da zakoni za sve vrijede jednako da prava u vidu poticanja subvencioniranja vrijede za sve jednako da svi jednako mogu participirati. To je svrha načela jednakosti. Da svi budemo jednaki, da svi imamo jednako pravo, jednak pristup. Pa gledajte, ovo, o čemu sam ja pokazio ovo, pa to se u Albani tako ne radi. Ali gledajte, vi danas imate, opet vraćam se od početka, strukturama u MUP-u upravljaju ljudi koji nemaju veze sa MUP-om, upravljaju loši ljudi, koji su pa neću koristiti jednu lošu riječ, pokušu, izbjeću odgovor, izbjeću. A, Volio bi, doista bih volio, da mi narod da povjerenje i da dobijem priliku da participiram na nešto promijenim. A ne bi mi trebalo puno, tri, šest mjeseci već bi se promjene vidjele u segmentu u kojem sam ja stručan, u onome dijelu gdje sam ja stručan. Znate, dolazi na posao samo da bi primio plaću 10-12 tisuća kuna ili Pasite, policajac ima 14.000 kuna plaću, a krade 50 kuna na dnevnicama. 50 kuna. Prikazuje da je više sati. A takav se bori, zastupa policijsku upravu u borbi protiv disciplinske odgovornosti. Tako nije mjesto u policiji, ali tako? Znači, on ima 13.000 kuna plaću, a prikazuje lažno da je dva sata, tri bi izbio više da bi dobio dnevnicu umjesto 100 kuna da bi dobio 150 kuna. A ima toga još. Ima toga još. Ali nažalost, on, sa ove pozicije nemate instrumente da možete promijeniti nešto. Ja sam županijski vijeć u oporbi sam. Jednostavno i kada želim i kada kažem, kada konstruktivno kritiziram vlast, nema lokalnih medija koji bi želi moju vijest objaviti ili prinjeti onako kako sam ja rekao, nego to često iskrive i prikaže onako kako to odgovara stranci sura, i koaliciji na vlasti. Nažalost. Da. Dobro, gospodin Kajkić, hvala vam lijepo na još jednom zanimljivom razgovoru. Hvala vama. Evo, dragi prijatelji, možda samo kratko da se osvrne na ono što smo pričali. Dakle, čini se da ovu državu najmanje vole oni koji najviše imaju koristi od, od nje, možda se varam, ali možda poruka tim koji najmanje vole ovu državu imaju najviše koristi od nje, a ako slučajno gledaju ovu, ovaj, ovu odjavu, nek imaju na umu da ukoliko uspiju u svojim namjerama onda će ostati bez tih povlastica koje imaju. Evo, kako je bilo, toliko za sada, vidimo se ponovno za 48 sati.